Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje, cijenjeni slušatelji, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. Suvremenim uređajima opremljena oftalmološka ordinacija u Domu zdravlja Kupres. Udruga specijalne policije PU Livno proslavit će 31. obljetnicu u Tomislavgradu. Direktorica Saveza općina i gradova Federacije BiH raditi na povećanju kapaciteta lokalne samouprave za privlačenje europskih i drugih fondova. Policijske agencije u suradnji s USKOK-om razbile skupinu krijumčara droge i naoružanja u EU. Nakon eksplozije naselje u Tuzli potpuno blokirano. Dom zdravlja Kupres u proteklom je razdoblju nastavio svoje aktivnosti usmjeravati prema poboljšanju kvalitete zdravstvenih usluga koje pruža svim svojim korisnicima, kako na području primarne, tako i na području specijalističko-konzultativne zdravstvene zaštite, radeći na poboljšanju uvjeta i usluga koje pruža svojim korisnicima. Dom zdravlja Kupres uložio je značajna financijska sredstva u dodatno opremanje oftalmološke ordinacije suvremenim uređajima. Uz vlastita sredstva nabavku uređaja pomogli su Zavod za zdravstveno osiguranje Herceg-Bosanske županije, Šumsko-gospodarsko društvo Herceg-Bosanske šume d.o. Kupres. U vrhunski opremljenoj oftalmološkoj ordinaciji nakon nabave nove opreme moguće je obaviti cijeli niz dijagnostičkih obrada iz područja oftalmologije. Riječ je najčešće o određivanju vrste naočala i kontaktnih leća, mjerenju očnog tlaka, određivanju vidnog polja i vidne oštrine, ali uz novu opremu u ordinaciji će se moći obaviti i ostali oftalmološki pregledi. Oftalmološka ordinacija će raditi na primarnoj razini te će obavljati sve preglede i zahvate koji se mogu obaviti ambulantno. Pregledi će se obavljati pod stručnim vodstvom liječnika specijaliste oftalmologije uz primjenu suvremene oftalmološke tehnike. Svi zainteresirani se mogu javiti na broj telefona 034 274 025. Na spomenuti broj telefona se možete naručiti i na željeni pregled. Udruga specijalne policije iz Domovinskog rata Livno uz pomoć MUP-a Herceg-Bosanske županije organizira 31. obljetnicu specijalne jedinice policije PU Livno, koja će svečano biti obilježena 20. svibnja u Tomislavgradu. Misa za poginule i umrle pripadnike specijalne policije MUP-a HRHB bit će u 13 sati u Dubanjskoj spomen bazilici, a nakon mise uslijedit će polaganje vijenaca kod središnjeg spomen obilježja u Tomislavgradu. Prigodno druženje veterana specijalne policije i gostiju nastavit će se u šumarskoj kući u Grlima. Nazočnima će se obratiti županijski ministar MUP-a Mario Lovrić, ratni zapovjednik specijalne policije Jure Granić i predsjednik udruge Nikola Ćosić. Kako su kazali u ovoj udruzi, 32. obljetnicu planiraju obilježiti u Kupresu, a na ovaj način žele pokazati zajedništvo kakvo smo imali u Domovinskom ratu. Savez općina i gradova Federacije BiH i Savez općina i gradova Republike Srpske 31. svibnja imaju zajedničku sjednicu, dakle Savez općina i gradova Federacije BiH i Savez općina i gradova RS-a imaju dugogodišnju suradnju
koja je put ka pronalaženju rješenja koja će prije svega ići u korist naših građana, naglasila je među ostalim u intervju za Večernji list Vesna Travljanin, direktorica Saveza općina i gradova Federacije BiH. Policija u BiH razbila je u suradnji s USKOK-om kriminalnu skupinu u BiH koja je krijumčarila drogu i naoružanje u zemlje Europske unije posljednje 4 godine, ostvarujući više milijunsku zaradu. Po priopćenju Državne policijske agencije za istrage i zaštitu, njihovi pripadnici su proveli pretrese 11 lokacija na području 3 županija u Federaciji BiH te gradu Banjoj Luci, nakon čega su uhitili 4 osobe. Otkriveno je 2 kg droge skank, pištolj i drugi predmeti koji mogu poslužiti kao dokaz. Ova kriminalna skupina se tereti za krijumčarenje droge, oružja i vojne opreme te za pranje novca. Njih su pripadnici policije pratili pune 4 godine, tijekom kojih su surađivali s policijskim službenicima hrvatskog USKOK-a, a iskorišteni su i dokazi dešifriranjem aplikacije za komunikaciju Sky. U tuzlanskom naselju Moluhe jutro se dogodila tragedija u kojoj je smrtno stradao muškarac. On se raznio bombom, a suprugu je teško ozlijedio. Iz UKC-a Tuzla su se oglasili o stanju ozlijeđene žene. Pacijentica inicijala EO hospitalizirana je u jedinici intenzivne njege klinike za anesteziologiju i reanimaciju UKC-a Tuzla s višestrukim ozljedama ekstremiteta. U tijeku je priprema za operativni zahvat, kazala je Ersija Aščerić-Mujedinović, glasnogovornica UKC-a Tuzla, prenosi Avaz. U kući je bila i kćerka, ali nije zadobila ozljede. Na mjestu događaja prisutan je i veliki broj pripadnika specijalne jedinice i KDZ-a zbog sumnje da se u objektu nalazi još eksplozivnih naprava. Naselje je blokirano. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.